ne znam vam jel su obavljeni razgovori, zaista ste me iznenadili malo s tim pitanjem. Znam da je postupak u tijeku, da je raspisan natječaj, to radi povjerenstvo u Ministarstvu mora, u kojem ja nemam utjecaj na to, ne znam zaista u kojoj su fazi, ali mislim da to ide svome kraju i mi ćemo vrlo brzo na vladi predložiti novog direktora. Vrlo brzo to je za... Čim se obavi procedura, iće u proceduru vlade.